Vraćamo se izborima u Srbiji i u Mađarskoj. Sve što ste trebali saznati o njima i stanju u tim zemljama bile su zapravo izjave Viktora Orbana i Aleksandra Vučića. Jedan i drugi proglasili su izborne pobjede i to prije objave službenih rezultata, a izbore su proglasili svojim povijesnim uspjehom. O toj povijesnoj perspektivi razgovaramo sa Tvrtkom Jakovinom, povjesničarom u našem studiju. Gospodine Jakovina, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro. Vrlo kratko, jesu li to zaista povijesne pobjede? Pa u neku ruku jesu, iako je svaka pobjeda za svakoga tko je na vlasti povijesna. Ako to postavite kao što je predsjednik Aleksandar Vučić postavio, da će osim Baje, dakle premijera Pašića, još iz 19. i početka 20. stoljeća, on biti najduže na vlasti od svih srpskih vladara u moderno vrijeme, onda možemo to gledati kao veliki povijesni poduhvat. On je dobio puno više nego što je dobila njegova stranka, koja je dobila tako jako puno, ne doduše nadpolovičnu većinu, ali ovaj puta nije bilo ni bojkota izbora od strane opozicije uglavnom, tako da možemo zaključiti da se u Srbiji zapravo ništa nije promijenilo, osim što je Srbija skrenula prema desno, i to značajno prema desno, jer su barem tri stranke koje su jako vezane za Ruse, ekstremno desne u različitim politikama, pogledu na obitelj, na prošlost i tako dalje, ušle u parlament ili su pak sa koalicijom NADA, koju vodi nekadašnji Koštuničin DSSS, imaju ekstremne konzervativne vjersku komponentu. Tako da uz te zavetnike, Dvere i NADU i Vučića, mi imamo jedan pejsaž koji baš ne djeluje jako optimistično što se tiče odnosa, rekao bih, prema mnogim zemljama u regiji, osim Mađarskoj. E sad, idemo malo pogledati atmosferu i proglašavanje tih izbornih pobjeda i rezultata, pa ćemo se još vratiti na neke detalje oko ovih izbora. A győzelmet arattunk, hogy még a Holdról is látszik, de Brüsszelből egészen biztosan. Meg kell kérdezni a jó Istentől, hogy az hogy van, hogy pont akkor nyertünk a legjobban, amikor mindenki összeállt ellenünk. Óriási nemzetközi erőközpontok és szervezetek mozdultak meg velünk szemben, nekik is kell azért, hogy üzenjünk valamit, nekik is legyen egy-két jó szavunk. Azt tudjuk mondani, hogy kidobott pénz volt minden fillér, amit a magyarországi baloldalnak adtak. És talán még annyit megengedtek nekem, ha azt mondom, hogy úgy tűnik, hogy a magyar baloldal volt Gyuri bácsi életének legrosszabb befektetése. 12 éve csak viszi a pénzt. Upravo zbog toga, što govorite, nagovorili su me, i kao što vidite, to je bilo pametno što su me nagovorili. Jer i taj frižider je doprineo tome da neko osvoji 60% glasova u prvom krugu. Upravo zato
što svi ti ljudi najbolje znaju koliko smo uradili da bi oni bili manje siromašni nego što su bili juče. Pa, i njihova plata je bila 331 evro, danas je 635 evra prosečna plata. Pa, pri tome stopa nezaposlenosti najniža toliko u regionu. A sad ljudi su doneli odluku. I ako mogu samo da vas zamolim nešto. Vi mene da pokvarite raspoloženje večeras, to je nemoguće. Ne postoji ta šansa. Zato nemojte, oraspoložite se, osmehnite se. Sigurna ruka vas vodi kroz istoriju. Ne brinite se. Eto, sigurna ruka vas vodi kroz istoriju je zapravo poruka koja je možda najsnažnija od svega u trenutku kada se zapravo izašlo iz ove patetike. Ali ipak idemo proanalizirati neke od detalja. Ogromna većina u parlamentu u prošlom sazivu, gotovo dvotrećinska, sada imamo rezultat u kojem ipak Srpska napredna stranka mora koalirati. Dakle, mora koalirati da bi ostvarila većinu u parlamentu. Jeste, ali ovaj put su imali opoziciju koja je izlazila na izbore. I ta moram koalirati, kao što je Vučić već iste večeri rekao, sa Mađarima s kojima imaju izvrsnu suradnju, to već postaje dovoljno. A oni su imali sve ovo vrijeme suradnju sa Dačićevim socijalistima, s kojima će vrlo vjerojatno ići u koaliciju u Beogradu, koji je izgledao možda jučer da će biti određeno veće iznenađenje. Međutim, to se ipak očito nije dogodilo. Pretpostaviti možemo da će kandidat naprednjaka Šapić uz još dvije stranke, ako to budu socijalisti, treba će im barem jedni desničari, ali to je sve skupa moguće, formirati vlast. Tako za sad izgleda što se tiče Beograda bolje. Što se tiče ovih izjava, dakle, Vučić je sebe, ovdje doduše vjerojatno nenapisano, usporedio s nekim tko vodi mudro i sigurno u budućnost, dakle, kroz povijest, i usporedio se sa Pašićem. Dakle, teško da u tom panteonu ličnosti možete veću simboliku naglasiti. Ipak, jedna ga je usporedba pogodila, a to je pitanje apsolutnog osvajanja najvećeg broja glasova. Podsjetili su ga da je Milošević ipak na izborima osvojio više glasova od Vučića. Jest, ali onda on govorio da je to bila drugčija zemlja, da je bilo više ljudi tamo i tako dalje. Dakle, nije baš dao previše u tom smislu razgovarati. Vjerojatno bismo mogli možda pitati se je li Milošević imao čak objektivno zaista veću potporu u trenutku kada je bio, jer je obuhvaćao širi bazen i mogao se predstavljati jednostavnije i onima s ljevice i onima sa ekstremne desnice kao njihov kandidat, što je bila njegova ne samo prednost, nego i talent, bih rekao, od Miloševića, ali u jednom drugom vremenu. I sa katastrofalnim posljedicama za regiju i za Srbiju zapravo. Ovdje se nije dogodilo, dakle, zapravo ništa dramatično. Ako budu koalicijske savezi kakvi su bili, mi imamo iste ljude s istim setom ideja, samo što je cijeli parlament, a onda i politički život, otišao više udesno. Oni koji su sa liberalne scene ili novi, kao što je ovaj ekološki pokret Moramo, u kojeg su mnogi očekivali i polagali nade, koji se vjerojatno inspirirao sa Hrvatskim Možemo u određenom smislu, oni bi sada, ako želimo promjenu, ali govorimo o vremenu koje neće biti manje od dva izborna ciklusa, vjerojatno dva izborna ciklusa, oni bi se morali u svoje eko teme dodati i druge teme, dakle, prestati biti stranka jednog problema, jeli, bilo da su to rudnici ili nešto što je vezano uz selo i otkup zemljišta, i pokušati onda kao nova snaga relativno pristojnih ljudi i slično nešto promijeniti. Međutim, to je zaista u dalekoj budućnosti. Ne mislim samo tu na promjene koje će ukrajinsko-ruski rat vjerojatno donositi, ali ako gledamo u nekakvom neposrednom četverogodišnjem razdoblju, mi smo zapravo na vrlo sličnoj poziciji. Ta pozicija niti za regiju, a ni za odnose između Hrvatske i Srbije, ja mislim da ne može biti dramatično drugačija, jer su isti ljudi izvojevali veliku pobjedu. On je konačno sam jučer na pitanje novinara je li
je li točno da se Ivica Dačić spominje ponovo kao kandidat za premijera, rekao da nema smisla da jedna stranka koja je dobila toliko posto glasova na izborima to ne čini ili ne vodi vlast sama, pa prema tome ja mislim da tu mi znamo otprilike kako stojimo, a ne stojimo onda sjajno. Idemo sada pogledati tu možda zanimljivu činjenicu da je Žigmanov kao predstavnik Hrvata ušao u parlament i idemo vidjeti kako je Vučić odgovorio na pitanje oko hrvatsko-srpskih odnosa. Naravno da smo zadovoljni, smo ostvarili svoj cilj, a to je da smo vratili vojvođanske Hrvate u parlament Srbije i da ćemo biti u najvišem predstavničkom tijelu zakonodavne vlasti u Republici Srbiji. Na taj način će Hrvati moći artikulirati kvalitetnije svoje interese, bit ćemo institucijama kojima se donose odluke i na koncu, ali ne manje važno, naša politička relevantnost bit će osnažena. Još uvijek nije riješeno pitanje političke participacije nacionalnih manjina. Sa treće strane, antihrvatski resentimani su izuzetno rašireni u Srbiji. Srbija je i dalje zemlja sa velikim deficitima kad je u pitanju i funkcioniranje institucije, kad je u pitanju vladavina prava. Dodatni nam je bio problem što su u nekoliko navrata bile vrlo snažne pokušaje i penetracije u naše biračko tijelo od stranaka bliske vlasti koje su pošto poto htjeli da kičmu naše zajednice, a to je Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, na neki način slome. Vidjeli smo na koncu da se u sve na nesretan način uključilo i veleposlanstvo Republike Hrvatske, na čelu sa veleposlanikom, generalnim konzulom u Subotici i sve je to vrlo, vrlo, kako bih rekao, našu poziciju usložilo. Ministarstvo vanjskih i europskih poslova nas je izravno podržalo, to je velika hvala, to je bila velika moralna podrška i stav koji nas je potvrdio da smo ispravno donosili odluke. Ono što najmanje očekujemo od veleposlanika Hidajeta Biščevića jeste da se ispriča. Što se Srbije tiče, ne možete da mi pronađete ni jednu lošu, tešku ili kako bismo mi ovdje rekli grču reč o Hrvatskoj. Jedino što ste vi to radili svakoga dana, ne mislim vi lično i ne mislim ni vaš mediji, svakoga dana stotine i stotine tekstova ad hominem protiv mene. Ja sam se tome smejao, zato što ja razumijem sve to i razumijem šta je politika. Nekima ne odgovara snažna i jaka Srbija. Srbija će biti još snažnija, Srbija će biti još jača, ali mi želimo da imamo snažnije i bolje odnose sa Hrvatskom. I daću sve od sebe da takve odnose u narednom periodu napravimo. Razume se, poštujući sve naše razlike, mi od vas ne tražimo da nam se izvinjavate, nemojte ni vi od nas da tražimo da se izvinjavamo, već ako možemo da gledamo u budućnost i ako možemo da rešavamo naše probleme. Hvala vam najlepše. Samo je u studiju Tvrtko Jakovina. Kako vidite ovu poruku? Ne tražimo od vas da se ispričate, ali ni ne tražimo ili ne dozvoljavamo da od nas tražite tu ispriku. Pa, kad bih samo to gledao, onda bih nakon 13 različitih isprika koji su od 90. godina ili početka 2000. do danas se dogodili, onda bih rekao možda da Vučić tu ima pravo. Isprike su bile ili neiskrene, ili nisu ništa značile, ili ih nismo htjeli čuti ni s jedne ni s druge strane. Prema tome, očito isprike same po sebi neće stvari promijeniti. Možda se nešto treba promijeniti da bi onda isprike se doživjele kao stvarna gesta. Što kažete na tu tezu koja dolazi iz vlade, vrlo često ju ponavlja. Često ju ponavlja Tomo Medved da je uvjet da se normaliziraju zapravo odnosi, da stigne isprika i priznanje za ono što se dogodilo 90. Ili neznalice ili netko tko zapravo želi stalno ponavljati to. Pa 13 puta smo imamo doktorat o isprikama koje su upućene iz Srbije i Hrvatske ili u Bosni. Dakle, ko se sve kome je ispričao. Dakle, to nije to. To je otprilike kao mirovni sporazumi na Bliskom istoku. Oni moraju postati stvarni, nešto moraju imati u sebi, da ljudi osjećaju to, da bi onda vrijedile.
ili sporazum ili isprike. Ovo do sad nije bilo tako, nije bilo želje, jer mi smo imali elite koje su željele naglašavati otvorena pitanja neprestano i onda nismo se mogli puno niti pomaknuti. I to je odgovaralo, ja bih rekao, i jednoj i drugoj strani. Tako da to... Što je onda sa tom isto tako povijesnom tezom koja se često čuje u Hrvatskoj, da se Srbija mora suočiti sa svojom prošlošću? Je li se Srbija suočava s prošlošću i što govore ove rezultati izbora? Ne, naravno. Dakle, jednu stvar treba podvući ovdje. Odgovornost je građana također. Nije odgovornost ovdje samo medija koje izvještavaju na određeni način ili možda ne daju točnu sliku. Kukavičke akademske zajednice, kukavičkih intelektua, ljudi koji su od i tako dalje. Nego je odgovornost i običnih građana. Dakle, i oni moraju preuzeti odgovornost kao što političari od njih traže. Jeli, štite se iza građana. Najlošiji je izgovor, ako mogu to sa Splitom povezati, oko skupoće. Dakle, u ovim zemljama gdje se troše milijarde vrlo netransparentno, gdje nema normalnog zapošljavanja bez veze i tako dalje, reći da će izbori biti skupi, da će to građane puno koštati, mislim, dok u isto vrijeme možete pogledati u vjetroelektranu i zamisliti koliko izbora je samo u jednom od onih stupova. To nije izgovor, to je cijena demokracije i to je još uvijek povoljnije ili bolje nego. Međutim, i građani imaju odgovornost na tim izborima. Ti građani imaju, su nekakvi misleći pojedinci, ali tu je smisao toga da promisle i da vide kako otprilike stoje, da li im je bolje ili im je lošije, da li misle da rade normalnu budućnost ako imate jedan niz nekompetentnih ili niz ljudi koji zaoštravaju odnose. Ja pretpostavljam da gospodin Vulin koji je stajao, ministar obrane koji je stajao i sinoć uz predsjednika Vučića, će i dalje moći računati na važnu ulogu. Dakle, možda jest da predsjednik Vučić nije niti Crnu Goru, kao što je rekao, niti Hrvatsku uzimao u usta i pohvalio je gospodina Žigmanova, sretan je da će biti ta suradnja, ali je i pozvao da su Hrvati mogli nastupati i na naprednjačkoj listi, pa da bi onda ušli u parlament. Dakle, sve to skupa može s jedne strane normalno zvučati, ali netko postavlja ove ministre u svim vladama, ali netko je odgovoran za taj tip retorike koja nije se dogodila u jednoj godini, niti u pet godina. Dakle, ona traje već jako dugo, a nemamo poboljšanja odnosa. I to je odgovornost tih političkih elita i građana koje podupiru te političke elite. Ako se ništa nije promijenilo, barem ozbiljno u Srbiji u politici, hoće li se nešto promijeniti u tim odnosima između Hrvatske i Srbije? Mijenja li se nešto ovim novim geopolitičkim strateškim odnosima zbog rata u Ukrajini? Da, rat u Ukrajini bi mogao stvari promijeniti. Pretpostavljam da je on došao prerano što se tiče desnice koja je bila financirana svih ovih godina u svim ovim zemljama o kojima govorimo, uključujući Hrvatsku, od ruskog novca ili ruskih izvora ili plinskih izvora razno raznih, različite stranke, različite elite, različiti dijelovi i velikih stranaka. Međutim, s obzirom na ove totalne poremećaje i s obzirom da je, čini se, kako su rekli, grupa Wagner, privatna ruska vojska, stigla već u Bosnu i Hercegovinu, da bi moglo doći do nekakvih... Dakle, nečega što bi moglo fokus rata u Ukrajini, barem privremeno ili djelomično ili u jednom smislu poslati na drugu stranu, i to jesu ozbiljni signali. Međutim, ja ne mislim da će se neposredno preliti rat iz Ukrajine na ovaj prostor, ali mi svi ulazimo u jednu zonu nestabilnosti koja će biti ekonomska, koja će biti vjerojatno politička ako se budu stvari iznova preslagivali. Sve su to uvijek loše vijesti za zemlje koje su prije svega zadovoljne poretkom. Hrvatska bi išla u red onih zemalja koje su sa položajem manje više zadovoljni. Mi bismo voljeli da se i NATO i Evropska unija i taj poredak nastavi. Međutim, zemlje koje traže promjenu poretka, kao što je Rusija, a vjerojatno i Srbija, te zemlje imaju drugačiju viziju i mi ulazimo u tu fazu nestabilnosti. Male zemlje obično ne prolaze dobro u takvim situacijama, pogotovo male zemlje koje su rubne zemlje. I na to bismo morali računati. Vrlo zanimljivo, kakva će sad biti pozicija Vučića kada je riječ o Europskoj uniji i s druge strane odnosu sa Putinom i sa Kinom?
On će vjerojatno jedno vrijeme igrati i dalje nastaviti igrati. Rekao je konačno da ostaju vojno neutralni, što je bio sinonim da smo i dalje ljuti na sve što se dogodilo s NATO-om i to ne zaboravljamo. A s Rusima dopuštamo i bazu u Nišu i imamo zajedničke manevre i slično. Kina je druga priča, više ekonomska i udaljena. Možda bi mogao biti pritisak Europe, dakle što se tiče Srbije, ona je sad ponovo zacementirana i konačno mnogi zapadni političari su često podržavali Vučića. Nažalost, i premijerka Njemačke, kancelarka Njemačke je svoje posljednje putovanje učinila upravo tamo. Rekla je da je on jamac stabilnosti, da je čovjek komu se može vjerovati. I možda, ako je ovo to, onda je možda ona mislila ispravno za njemačke ili neke njemačke krugove. Međutim, sad treba vidjeti što se događa sa Crnom Gorom. U Crnoj Gori je došlo, dakle još nemamo vladu, još ne znamo tko bi tu vladu formirao. Za nju su najviše zainteresirani oni koji nisu Crnogorci. Međutim, tamo bi bilo vjerojatno vrlo važno da se formira vlast koja bi bila u stanju raspisati normalne izbore i da se zemlja proba ponovo usidriti više prema zapadu, što je sa svim ukrajinskim zbivanjima sada dobilo na dodatnoj težini. Mnogi analitičari i na zapadu i kod nas su podržali litije koje su srušile jednu vlast koja može biti po mnogo čemu problematična, ali smo dobili po mom mišljenju još problematičniju vlast, koja ne samo što je pala pa je bila nestabilna, nego je zemlju počela gurati u pravcu koji je, ja bih rekao, antizapadan, ali po mom mišljenju to je jako protiv crnogorskih interesa, da ne govorimo o interesima susjednih zemalja kao što smo mi, primjerice. Ali možda mi nismo u ovom slučaju važni. Za Crnu Goru mislim da se nisu događale dobre stvari. Još nemamo definiciju. Da li to znači da je Zapad ili oni koji su promjene gledali, pa možda im i napola aplaudirali, shvatili da se neke stvari trebaju zadržati? Mislim, Zapad ima puno iskustava sa prilično nedemokratskim vlastima, ali oni koji bi trebali biti njima u interesu. Mislim da bi na te stvari trebali voditi računa. Imate i Mađarsku koja je bila važan čimbenik u regiji, koja je podržavala predsjednika Republike Srpske, odnosno Republiku Srpsku, vjerojatno zbog nekih zajedničkih poslovnih interesa koji su tamo, koja se sasvim izravno uplela u zbivanja u Makedoniji. Ali bivši premijer Gruevski, koji je pobjegao iz zemlje, našao azil u Mađarskoj, je bio podržavan i od predsjednika Vučića i konačno u Mađarskoj je bio. Tako da vi imate jednu situaciju faktora koji imaju agendu koja je vrlo bliska ruskoj agendi, koja je i dalje prisutna. Dakle, tu se ništa nije promijenilo. Ja ne znam koliko Hrvatska o tome misli, koliko Hrvatska vodi o tim stvarima računa. To nije jedino promjena izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. To je puno više od toga. Zanimljivo, kad ste već spomenuli Mađarsku i Orbana, zanimljiv je i taj odnos prema Hrvatskoj. Tu se uvijek poziva na stoljetnu tradiciju hrvatskog i mađarskog naroda, ali se zapravo, kada je riječ o ekonomskim interesima, vrlo jasno vidi politika Viktora Orbana, pa i u političkom smislu. Čini mi se da je Orban, nabrajajući zemlje saveznike, nabrojio Srbiju, ali nije spomenuo i ne vjerujem da previše vjeruje ili računa na to stoljetno prijateljstvo i savezništvo sa Hrvatskom. Pa ja bih rekao da samo neznalice u Hrvatskoj govore o stoljetnom prijateljstvu, jer naša cijela historiografija se izgradila na toj oporbi prema Mađarima i ja ne mogu reći baš da su odnosi bili jako dobri. Oni su bili stoljetni i dugo su trajali, ali sad koliko su bili dobri i koliko je taj položaj Hrvatima bio zajednički dovoljno širok, to je druga stvar. Međutim, dozvoljavamo da se možda mogu stvari reinterpretirati. Ovo što danas imamo, vi imate zapravo, ja bih rekao, ideološku suradnju. Oni koji su podupirali, koji podupiru aktivni članovi ministri ove vlade, ali koji podupiru Viktora Orbana, u svemu osim u jednom pitanju, a pitanje INE, ali pitanje INE se ne rješava već otkako smo je prodali Mađarima, dakle Rusima koji su vlasnici MOL-a. Od tog trenutka vi, odnosno svi ti koji to podržavaju, su zapravo na jednom ideološkom bloku, ja bih rekao.
I to je bila ista ideološka familija. Ali, oni su svi bili u pučkoj stranci, Orban je iz toga izašao, ali dakle to je bilo na tom ideološkom bloku. Postojali su ideološki blokovi u tom dijelu Europe i u vrijeme hladnog rata. To ne znači da je to sjajna situacija. Ovaj rat u Ukrajini je doduše jedan od takvih blokova ili jednu od takvih organizacija Višegradsku skupinu jako razdrmao zbog toga što su Mađari vrlo jasno ostali u najmanju ruku hladni prema ukrajinskom problemu, što Poljaci ne mogu učiniti, iako su ideološki bili sebi bliski. Konzervativnim vrijednostima su si bili bliski, međutim, poljski strah od Rusa je toliki da se on nije mogao prelomiti ili da dakle ne mogu zanemariti ono što se događa u Ukrajini. Mađari možda mogu. Zanimljivo je, vrlo kratko za kraj, spominjanje Zelenskog u kontekstu onih koji su htjeli zapravo pridonijeti porazu Viktora Orbana i mađarske politike, svrstavanje u isti koš sa međunarodnim medijima, Briselom, Sorošem, Da, meni se čini, možda to ova izjava koja je ovdje pokazana oko citiranja Soroša ponovo u cijeloj kampanji i svemu tome, ona, dakle, za nekoga tko s takvim trijumfom završava ove izbore i protivno anketama i očekivanje, ponovo naglašavati ono što sasvim sigurno ima antisemitski prizvuk u cijelom priču, jer način na koji on tretiran, portretiran, lijepljeni plakati, to je zaista u najmanju ruku bilo nepotrebno, u najmanju ruku te noći izborne, ako ne želite podvući da stojite iza jednog seta vrijednosti koje su vrlo ozbiljne i opasne, bih rekao. Gledajte, to je, za sad je stanje nepromjenjivo. I tu se, ne samo da se ništa neće dogoditi, pitanje je da li bi se dogodilo da je Orban izgubio izbore sa svim promjenama koje su u društvu učinjena, sa svim preuzimanjem akademije, i akademije i sveučilišta koje su u Mađarskoj postavljena, sa svim promjenama strukture, ugašenjem slobodnih medija. To je Europa manje ili više rogoborila i promatrala. Taj proces je zatvoren u ovom trenutku, a sada će biti dodatno učvršćen, jer nisu ga mogle srušiti niti ovako široka koalicija od desnih do liberalnih ili otpalih socijaldemokratskih grupacija. Mi imamo to na granicama. I još jedna vrlo zanimljiva stvar. Kako komentirate tu činjenicu da referendum koji je očito za Orbana bio jako važan, jer ga je zapravo usmjerio u istom trenutku kad i izbore, prema informacijama nije prošao. Dobio je 44 od potrebnih 50 plus jedan glas. Kako to da su Mađari s jedne strane podržali Orbana i Fides, a s druge strane su ipak imali taj osjećaj i zapravo poslušali tu poruku dijela mađarske liberalne javnosti da nikako ne podrže taj referendum? Netko bi vjerojatno mogao reći da to pokazuje da postoji nada. Ja ću kao netko tko to voli gledati obično iz negativnije perspektive reći da je to možda bio jedan zreo izbor. Mi želimo sve od Brisela, ali želimo ostati na politici kakvu smo imali posljednjih godina, koja je po mnogim stvarima potpuno protiv Brisela. Ovo je dovoljno nevažno da smo si mogli priuštiti. Ovo je možda sada pregruba interpretacija. Možda sam mogao to postaviti ljepše i pozitivnije. Međutim, mi imamo 12-godišnje iskustvo i jednih i drugih i onoga što je u Beogradu i onoga što je bilo u Mađarskoj. Sumnjam da se tu stvari mogu na taj način mijenjati i konačno birači su ih potvrdili. Ne možete glasati stalno za iste stranke, iste ljude, sa istim idejama i očekivati da će se stvari promijeniti, pa i u uvjetima rusko-ukrajinskog rata. Gospodine Jakovina, hvala vam na analizi i razgovoru. Molim.